mogućnosti da predstavimo što je Hrvatski Caritas napravio od početka krize u Ukrajini do sada. Kao što znate, do sada su na teren u samu Ukrajinu upućena dva prtljača, ukupne vrijednosti oko 800.000 kuna. Danas, dok mi ovdje govorimo, na put kreću još dva. Sa time smo dostigli ukupno 4 šlepera sa 144 paleta prehrambenih proizvoda, higijene, vreće za spavanje, deke, različite tehničke opreme i sl. Ukupna težina do sadašnjeg tereta je oko 60 tona, a vrijednost donacije oko 1.670.000 kuna. Moramo reći da su velika većina toga darovi hrvatskih građana i tvrtki. Također želim ovim putem zahvaliti svima onima koji su putem župnih i nadbiskupijskih karitasa prikupili pomoć. Sve to što su oni prikupili uključeno je u ove dvije pošiljke koje na put kreću danas. Današnja vrijednost pošiljke je oko 1,2 milijuna kuna i dvije su destinacije. Jedno je Mukačevo, drugo je Ivano-Frankivsk, odakle mi se kolega i javlja. Osobito nam je važno i zapravo ponosni smo na to da možemo pružiti pomoć i različitim drugim organizacijama koje se uključuju u ove terete koje šaljemo u samu Ukrajinu i koje se onda dalje distribuiraju diljem teritorija koji su trenutno i najzahvaćeniji ratnim razaranima. Kao što znate, danas je počeo 35. dan opsežne invazije Ruske federacije u Ukrajinu i zapravo riječ je o zločinačkom ratu protiv nenavisnog zdravlja Ukrajine koji svaki dan donosi nama bolu, patnju pa i smrt. Mislim da je vama koji ste preživjeli sličan rat sa Srbijom suvišno objašnjavati sve posljedice jednog krvavog rata. Imamo puno žrtva, čak među civilima isto tako stradaju i žene i djeca. Urušava se infrastruktura, uništavaju se bolnice i škole. Čak crkve i vjerske objekte također postaju objektom napada ruskog agresora. Uništava se kulturna i prirodna baština. Htio bih posebno naglasiti na opasnosti nuklearne sociološke katastrofe koja postaje trajna ne samo za Ukrajinu, nego i za cijelu Europu i cijeli svijet, budući da najveća u Europi Zaporoška nuklearna elektrana i nuklearna elektrana u Černobilju i dalje su ostaju okupirane od strane ruskih okupatora. Biskup je također prikuplja i usmjerava humanitarnu pomoć u područja izravnih ratnih sukoba, tako tijekom mjeseca prikupljeno je i prebačeno oko 300 tona pomoći u okupu lijekova, hrane i osnovnih potrepština, a još 60 tona u domove za nezbrinutu djecu. Osim toga, osigurava se pomoć izbjeglicama koji se prijave u obliku kompleta s hranom, isto tako dijele se odjeća, jer često izbjeglice iz rata nisu mogle ništa poneti sa sobom. Sa brojnim donatorima, želim spomenuti i osnovnu školu Miroslav Krleža koji je prošli tjedan prikupljala pakete koji također sa današnjom pošiljkom kreću u Ukrajinu. To je jedan vrlo lijep znak i gest solidarnosti škole koja je u zagrebačkom potresu teško stradala, jedan iskaz senzibilnosti i primjer da se za velikodušnost, za empatiju odgaja od malih nogu. Vama svima hvala na praćenju. Ono što mogu reći, naše sljedeće pošiljke koje su planirane za idući tjedan su najmanje još 60 tona pomoći, među kojima će prvi puta biti poslani i lijekovi koji su nužno potrebni, odnosno sve potrebni na terenu. Evo, hvala.